obiteljski mali iznajmljivači, vlasnici apartmana i svi oni koji se svrstavaju pod nekakav zajednički nazivnik kada je u pitanju takozvano privatno obiteljsko ili kućno iznajmljivanje su, kažu, na udaru od početka godine zbog zakonskih odredbi koje sad malo drugačije reguliraju tko može otvoriti, tko može iznajmljivati, što je to apartman, što je to stan u gradu i tako dalje. Država je zauzela jedan određeni stav po tom pitanju, zakoni su doneseni, a uoči 4. kongresa obiteljskog smještaja koji će biti u Splitu 4. i 5. travnja ove godine, to je uskoro, koji se najavljuje kao centralni događaj za privatne iznajmljivače, jednom se priopćenjem oglasila udruga koja se zove Spasimo male obiteljske iznajmljivače, to je pravi naziv, osnovana je tek prije nekih možda 2 mjeseca sa centralom u Rijeci i ispostavom u Splitu. Oni su kazali da trebaju postaviti ključna pitanja o transparentnosti rada i motivima organizatora, dakle udruge HUOS, skraćeno Hrvatska udruga obiteljskog smještaja, koja prema njihovim informacijama je osnovana s ciljem konačnog udruživanja vlasnika obiteljskog smještaja pod jednim nazivom i koja bi trebala predstavljati interese privatnih iznajmljivača na nacionalnoj razini, no oni, kako to stoji ovdje, duboko sumnje da je to upravo tako, postavljaju pitanja tko ih je osnovao, kako rade, jesu li transparentni, o čemu je riječ, tko su i hoće li oni predstavljati zaista interese malih iznajmljivača. Naravno, stoji također da je ova udruga obiteljskih malih iznajmljivača osnovana prije svega i zbog edukacije i profesionalnog usavršavanja, što im stoji naravno i u statutu, ali evo što nam kaže iz te, dakle, nove udruge Spasimo male obiteljske iznajmljivače Hana Matić iz Splita. Stvar je u tome da se Hrvatska udruga obiteljskog smještaja predstavlja da zastupa iznajmljivače na nacionalnoj razini, a pritom nema pravih podataka ni o tome koliko ona iznajmljivača predstavlja, odakle su ti iznajmljivači, da li uopće postoji itko koga ona predstavlja, jer naime putem njenog obrasca koji je vidljiv na webu, vidljivo je da nisu zadovoljeni osnovni zakonski uvjeti koje definira zakon o udrugama za postajanje neke osobe članom, konkretno fali pisanje OIB-a, datuma rođenja. Što znači da u ovom trenutku član te udruge može biti Mickey Mouse, ako ćemo ga nazvati članom. I zapravo onda dovodite u pitanje njihovu legitimnost i njihovu reprezentativnost kada je u pitanju, dakle, svi mali iznajmljivači, svi, jasno, većina, pretpostavljam. Ja? Mi smo se upravo zbog toga što smo vidjeli da ta udruga ili ne želi ili ne zna predstavljati iznajmljivače na pravi način. Mi smo se oformili kao građanska inicijativa 11. mjesec i evo u 1. mjesecu postali udruga kako bi upravo mogli zaštititi interese iznajmljivača. Ono što ja držim ovdje spornim posebno, zapravo ne samo ja, nego mi svi koji smo i članovi udruge, oni su o tome posebno pisali, je transparentnost novca, javnog novca koji se troši na financiranje te udruge i njenih projekata. Konkretno poslaćemo i službeni upit Ministarstvu turizma, Županiji Splitsko-dalmatinskoj, Turističkoj zajednici Splita i Turističkoj zajednici Županije Splitsko-dalmatinske, zbog čega i koji su to interesi se financiraju projekti koje drži ta udruga, koja pritom, ponavljam, ne radi u skladu sa zakonom, jer svoje članove izgleda da ih nema. Može imati brojku koju želi, može manipulirati kako želi, s obzirom da ne prikuplja podatke koji su nužni, može danas ih naštanca 300. Projekti koje ona organizira su predviđeni za brendiranje predsjednice udruge, ministra turizma ili za interese iznajmljivača. To je potpuno nejasno. Nije čak ni misterija. Znači, javno je vidljiv podatak kad se pogleda na internetu da je jedan od osnivača udruge Hrvatske udruge obiteljskog smještaja bio prije 2 godine ministar turizma Tonči Glavina, koji je tada bio u ulozi državnog tajnika. Znači, ne znam kako bi oni mogli zastupati interese iznajmljivača. Jedino što mogu vidjeti je da zastupaju interese ministarstva i zakonodavca, naravno. Ove godine, u 2024. je bio takav atak na male obiteljske iznajmljivače koji je nezapamćen u povijesti turizma što se tiče malih iznajmljivača u Hrvatskoj, a mi zaista imamo bogatu povijest po tom pitanju. Angažman koji je Hrvatska udruga obiteljskog smještaja dala jednostavno nije bio adekvatan razini agresije koja se izvršila na male obiteljske iznajmljivače.
Dobro, ne možete reći da su bili za, oni su itekako bili protiv i dovodili su u pitanje brojne odredbe koje su vezane za ono što je stupilo na snagu nakon 1.1. i istupali su javnost na kraju krajeva i upozoravali da će na ovakav način veliki broj ljudi zatvoriti svoje obiteljske smještaje, svoje apartmane i tako dalje. Bili su itekako aktivni po tom pitanju. Što im zapravo zamjerate? Jesu, bili su aktivni po pitanju riječi koje su izgovorili. Ja postavljam pitanje šta su djela iza toga. Jer mi koji smo se formirali kao udruga, i to kao vrlo svježa udruga, moram priznati sa velikim brojem članova u protekla 2 tjedna, smo u fazi pokretanja ustavnih tužbi vezano za donesene zakone. Konkretno radi se o 3 zakona, to su zakon o ugostiteljstvu, zakon o stambenim zgradama i zakon o lokalnim porezima, konkretno porez na nekretnine u pitanju. Po mojim saznanjima, pitanje ustavnosti vezane za porez na nekretnine pokrenula je jedna politička stranka i neke jedinice lokalne samouprave, međutim, po pitanju ustavnosti zakona o ugostiteljstvu i zakona o stambenim zgradama to nije pokrenuo niko. Za sada. Želim reći, jedna stvar je davati izjave, mi se s tim ne slažemo, mi se bunimo, na koji način planiraš djelovati u tom smjeru, ti se ne slažeš, ali zakon je donesen i on je štetan, znači moraš djelovati, ne samo pričati. A mi sad u ovom trenutku vidimo kongrese koji su u redu, nemam ništa protiv kongresa, opet ponavljam, financiraju se javnim novcem, mi moramo znati čemu oni služe, kakvu oni dobrobit donose i još jedna stvar koja je po meni, pa recimo dvojbena, je kakva je vrsta odnosa između turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije koja zapravo na brojnim edukacijama za iznajmljivače upravo poziva Hrvatsku udrugu obiteljskog smještaja. A ne i vas, recimo? Ne, nas, mi smo zapravo njima poslali jedan dopis svim turističkim zajednicama da obavijeste svoje iznajmljivače o tome da smo se mi osnovali, koji su naši planovi. Mi smo sve naveli u tom dopisu. Neke turističke zajednice su to zaista i napravile, brojne nisu. Postavljam pitanje zašto. Mi imamo pravo djelovati, dapače dužni smo djelovati temeljem zakona o tome da zaštitimo prava malih iznajmljivača. A oni su dužni o tome obavijestiti svoje iznajmljivače. Ispada da oni imaju, kad kažem oni, nikog ponaosob ne prozivam. Znači, govorim da mislim da trebamo imati transparentniji odnos prema radu udruga, njihovom financiranju i njihovom djelovanju. Znači, veza je jasna. Ja ponavljam opet, znači to su javno dostupni podaci. Veza je jasna. Dozvoljavate, pitat ćemo i njih, moramo i pitati. Naravno, apsolutno, da pače, pozivamo medije da preispitaju evo sve ove naše navode, znači pogotovo što se tiče članstva, zašto se ne prikupljaju svi podaci koji su propisani kao obvezni temeljem zakona o udrugama i također mislim da bi trebala postojati jasno obrazloženje državnih institucija zašto se i koje su osnove, koji su kriteriji za financiranje javnim novcem rada neke konkretne udruge. Šta je nama bio, odakle nam ideja kad smo krenuli je bila upravo to kad smo vidjeli kako izgleda taj obrazac, a znamo koliko smo se mi mučili, koliko nas ljudi pitaju zašto ovoliko detalja tražimo. Kad idete gledati, vi kod nje praktički popunite, napišete što sam rekla Mickey Mouse, onda stavite mail Mickey Mouse Gmail, onda kažete da imam apartman, klik, prihvati i dolazi vam poruka vi ste član. Evo, testirajte slobodno. A mi se financiramo iz članarina. Koliko je kod nje članarina? 0. Nema je. A zašto je nema? Zato što ima javni novac koji raspolaže. Da, i kako smo obećali u ovom razgovoru, naravno da smo postavili pitanje i tražili odgovore, jer neka su pitanja postavljena. Na čelu udruge Hrvatske udruge obiteljskog smještaja Barbara Marković. Dakle, imamo kongres 4. i 5. travnja kao događaj za male iznajmljivače, privatne iznajmljivače, u kojem će biti govore jasno o edukacijama, o tome kakva je situacija u ovom trenutku, što se može očekivati, ali naravno Barbara nam je dala i odgovore na ovo što je prozvana kad je u pitanju udruga Spasimo male obiteljske iznajmljivače. Evo što ona kaže. Hrvatska udruga obiteljskog smještaja je osnovana 2021. godine na Krku, a samo predsjedništvo je preuzeto 2022. godine u Splitu sa mandatom od 4 godine. Činjenično stanje da je članstvo u udruzi dobrovoljno, da je članstvo u udruzi besplatno, a sama javna sredstva i natječaji su dostupni podjednako svima u sektoru. Udruga sama ne može postojati u registru ukoliko nema statut, što je vidljivo i na našim stranicama, dakle izvod iz registra. Registar udruge je, kažem, dostupan online, svakako i svako može provjeriti registar udruga i na taj način zapravo se može utvrditi autentičnost udruge. Tako da mi definitivno odbacujemo ove optužbe, ne kažemo da se to nije
niz optužbi, nego je nije pitanje što se govori, nego je pitanje zapravo tko govori i iz kojih motiva govori. Oni prozivaju jer polaze od sebe, oni naplaćuju članstvo automatizmom, dakle traže OIB svojih članova. Mi nažalost ne naplaćujemo članstvo, bilo je dogovora oko toga 2024. godine da uvedemo članstvo i trebali smo, međutim za sve ove promjene koje su se dogodile smatrali smo da nije u redu ljudima još dodatno naplaćivati bilo šta jer onako imaju puno troškova. Ono što zapravo mi možemo reći da svaka udruga treba imati za razliku od njih likvidatora udruge čiji je naš jasno naznačen na našim stranicama i kompletno djelovanje udruge uključujući i organizaciju kongresa i sa organizaciji kongresa sa udrugom obiteljskog smještaja Istre mi radimo u skladu sa statutom. Sve financije, sve kompletno što dobijamo od sponzora raznih, a uredno se prijavljamo na natječaje, zapravo se svi mogu prijaviti uredno na natječaje i na taj način realizirati neka događanja. Nije osnovana prije mjesec dana, ne gazi po nikome, nego zapravo radi na edukaciji, na kvaliteti smještaja i na taj način smatramo da zapravo i ovaj kongres je jedna platforma u kojoj se susreću svi dionici u turističkom sektoru privatnog smještaja, bili oni rentijeri, bili oni mali iznajmljivači, bili oni dijelovi obiteljskog smještaja, jer mi ono što zapravo kao udruga i što nam je osnova statuta je znanje. Smatramo da svi oni imaju priliku za profesionalni razvoj bez ikakvih financijskih opterećenja, uključujući i članarina. Ako mogu jedno pitanje, oni su rekli da su oni jedini pokrenuli pitanje valjanosti ovih zakona koji su doneseni, koji su nakon 1.1. stupili na snagu, a upozorili kako to vi niste napravili i da su oni praktički uz jednu političku stranku koja ovdje nije bitna. Jedini aktivno rade na tome da vi ste bili glasni. Vi ste itekako govorili protiv odredbi toga zakona. Dakle, kakva je situacija u ovom trenutku? Hrvatska udruga obiteljskog smještaja i udruga obiteljskog smještaja Istre su jedine koje su zapravo prisustvovale turističkom vijeću upravo vezano za ove nove zakone. Sa brojnim sastancima i sa ministarstvom doista smo se borili. Naravno, nije na nama niti mi možemo odlučivati. Dakle, mi ne možemo odlučivati, mi možemo samo sugerirati i predlagati. Međutim, ministarstvo je slušalo strukovne udruge i ovom prilikom moram reći da definitivno ovaj zakon što se tiče domaćina u turizmu i neplaćanja poreza na nekretnine kod obiteljskog smještaja je samo zahvala, dakle, Hrvatskoj udruge obiteljskog smještaja i udruge obiteljskog smještaja Istre koji su se doista borile i to glasno borile. Naravno, neke bitke ne možete dobiti. Mi smo pokušali šta smo mogli pokušati i na taj način smo zapravo izborili bar ovo što mislimo da je olakotna okolnost, barem za domaćine u turizmu i vlasnike obiteljskog smještaja i svakako se nastavljamo boriti za minimalni paušal ili minimalno oporezivanje i na taj način dajemo cijeli doprinos svemu tome. Dakle, opet kažem, nismo mjesec dana tu, mi smo na terenu preko 6 godina i doista sugeriramo i vlasnicima obiteljskog smještaja i pravila i zakone i učimo ih na terenu na koji način raditi i nastavit ćemo u tom smjeru. Da, vi ste jasno sugerirali bili za vrijeme i uoči toga donošenja zakona da bi bilo jako dobro napraviti nekakvu novu kategorizaciju kad su u pitanju apartmani u gradu, jer oni su itekako na udaru bez danjega. Znamo što kažu udruge stanara i što je zakon donio i sami ste zapravo rekli da treba napraviti nešto više po tom pitanju kako bi i ti ljudima omogućili da rade, ali možda na drugačiji način po drugim okolnostima. Pa naravno, mi smo zapravo tražili uz domaćina još jednu kategoriju malog iznajmljivača koji bi zapravo bio osoba koja ima jedan stan, odnosno u stambenoj zgradi, tako da ga se može svrstati u obiteljski smještaj. Podjela nije na nama, mi smo samo zapravo tražili da se vrši bolja regulacija obiteljskog smještaja, manje rada na crno i to je ono u smjeru u kojem smo mi zapravo cijelo vrijeme radili sve ove godine. Dakle, nije to nešto došlo prije mjesec dana, da se neko sjetio sad ću ja prosvjedovati i tako dalje. Mi konstantno komunikacijom, imamo otvorenu komunikaciju sa svim institucijama, radimo zapravo na sugeriranju i sugestijama što bi se trebalo napraviti u obiteljskom smještaju. Naravno, opet kažem, nismo svemogući, ali svakako dajemo veliki doprinos tome i zapravo jedini smo koji smo ikad ušli u vijeće, turističko vijeće Republike Hrvatske, ikad, dakle, iako je obiteljski smještaj, odnosno privatni smještaj već dugi niz godina i čini 85% smještaja u Hrvatskoj. Dakle, time zapravo mislimo da smo već dobili neki doprinos razumijevanju obiteljskog smještaja na terenu i da se i naš glas sluša.